Samo znaš što je vidimo da je prava manifestacija i dokaz da je Hrvatska u Europu svjetskog razine. Evo, želim vam da bi došli u sujetu i malo što kako izgleda sve što se tiče priprema i do sada sezone, da znamo u kakvoj ste formi, što možemo očekivati, za čemu dvije ženske